Lijepi pozdrav, dobar dan. Danas je u saborskoj raspravi cijeli dan druga izmjena i dopuna Zakona o obnovi zgrada oštećenih potresom na području, sad ću pročitati, Grada Zagreba, Krapinsko-zagorske županije, Zagrebačke županije, Sisačko-moslavačke županije i Karlovačke županije. Dakle, tamo negdje prošlo ljeto smo cijelo vrijeme slušali od gospodina Plenkovića i od resornog ministra Horvata da se sprema zakon, da će taj zakon biti nešto savršeno, da će se po njemu moći postupati i kad smo dobili taj zakon u prvi raz, na prvom čitanju tamo negdje u srpnju prošle godine, a Bog me i na drugom čitanju, mi smo bile protiv. Bile smo ne protiv zato što se mi politički ne slažemo sa gospodinom Plenkovićem i HDZ-om. Bile smo protiv iz jednostavnog razloga što smo tada rekli taj zakon je neprovediv, po tom zakonu se neće moći raditi i po tom zakonu se neće moći obnavljati. Ja bih više voljela da smo bili u krivu, ali bile smo u pravu. Po ovom zakonu je do sad država, dakle ministarstvo, riješilo 9,4% zahtjeva. Obnova počela nije. Dakle, ovo što se je krenulo događati u Gradu Zagrebu, ljudi rade sami, a što se krenulo događati na području Banije, odnosno Banovine, to radi netko drugi ili neke sitne, hitne intervencije koje su apsolutno normalne. I po ovoj izmjeni i dopuni zakona obnova početi neće. Mene zanima tko je ministru napisao zakon. Jer zamislite, jedno ministarstvo piše zakon da po njemu postupa i onda nakon više od godinu dana zaključi da po njemu ne može postupati jer ima jako puno problema, ima jako puno procedura. Pa sami ste si propisali procedure, pa sami ste trebali znati koje su to procedure, pa sami ste trebali znati način na koji treba raditi. Nakon više od godinu dana su se sjetili da se napravi izmjena zakona od građevinske inspekcije, da građevinska inspekcija može rušiti. Pa to smo već imali u jednom posebnom zakonu, samo su to trebali prepisati, ali to nisu bili u stanju. Iza ovog možemo zaključiti nekoliko stvari. Prvo, da se obnovom Grada Zagreba nisu ni namjeravali baviti, donijeli su zakon, pa Gradu Zagrebu šta bude, bit će. Ali se na žalost desio potres na Baniji, odnosno Banovini, pa nisu to mogli ostati neriješeno. To je prvi zaključak. Drugi zaključak. Imamo ponovo u proceduri izmjenu i dopunu zakona po kojoj se i nadalje neće moći raditi. Naš blagoglagoljivi ministar će objasniti da mi to ne razumijemo, da eto obnova je, ali mi to niko ne vidimo pri zdravim očiju i samo što nije počelo, to samo što nije, smo slušali u nekoliko navrata, pa samo što nije ovo proljeće, pa samo što nije u ljeto, pa sad samo što nije u listopadu ili u veljači i tako vrijeme prolazi. Ova izmjena i dopuna zakona, ministar laže nas, saborske zastupnike, ali ja to nemam problem što on laže nas. On obmanjuje građane kojima šalje poruku. Ovaj zakon će nešto riješiti, a taj zakon neće riješiti. I stoga, jedino ispravno je da ovaj zakon obustavimo. Dakle, mi idemo nakon ove presice, ćemo dati u saborsku proceduru odluku da zakon kojim je to regulirano prestaje važiti, da se primjenjuje zakon o gradnji sukladno kojem su jasne procedure, postupak i sve ostalo, a onaj financijski dio koji hoće država nek jasno kaže pod uvjetima i pod kojim kriterijima pomaže građane koji su stradali u potresu. I nek ne obmanjuje građane. Građani Grada Zagreba su digli ruke i rade sami, ali oni siroti ljudi koji žive na Baniji, odnosno Banovini u kontejneru, ako će slušati ovog ministra i ovog premijera, nažalost dugi niz godina će živjeti tamo. Hvala lijepo.